Gotovo 150 trkača sudjelovalo je na povratničkoj utrci u Križu ovogodišnjem Cross Hill Runu, s čime su organizatori utrke općina Križ i Run Croatia vrlo zadovoljni. Ove godine se Cross Hill Run vraća bolji nego ikada, jer zapravo uvijek comeback treba biti jači nego što je bilo, tako da ove godine imamo uz standardnih 5 i 10 km utrke i inače standardno dobru feštu, još feštu pojačanu sa Krigelfestom i imamo pivsku milju gdje trkači trče 1600 metara, 4 puta piju po 3 deci pive od 7% alkohola. Očekujemo dobru zabavu, odnosno da će svi koji su se prijavili na utrku biti zadovoljni. Dojmove ćemo sažeti drugi dan, ali mogu biti zadovoljni otprilike negdje 130 do 140 ukupno trkača, odnosno prijavljenih na utrku. Znači puno zato što mi do prije recimo 5 godina nismo nikad imali nekakvu manifestaciju ovakvog karaktera. To podrazumijeva dakle da imamo ove trkače iz područja cijele županije, od cijele Hrvatske. Svojevremeno smo imali trkače čak i sa 3 kontinenta. To je promocija dakle i naše općine, pa možemo reći Zagrebačke županije. Staza Cross Hill Runa je zahtjevna, no pokazalo se da je trkači vole. Kako smo već rekli, ovogodišnja utrka u Križu okupila je mnoštvo trkača, a među njima je bilo i djece. Pripremala sam se tako što sam išla na treninge u svojem klubu i idem stalno na utrke. Među trkačima u Križu ove godine ponovno bio i Ivan Maletić, koji se svoje prijašnje utrke u Križu rado sjeća. Utrka je meni jako lijepa i što je Beres malo prije rekao, staza je malo zahtjevna, trčimo 2 kruga, pa onda već znamo što nas čeka, ali stvarno nije toliko nešto zahtjevno da ne bi svako mogao savladati. Na kraju utrke pokazalo se da je Ivan ove godine bio najbrži u utrci na 10 km, dok je u utrci na 5 km najbrži bio Bruno Erendt. Utrku Pivska milja pak najbrže je među 20 natjecatelja otrčao Igor Vuković. Uz utrku Cross Hill Run u Križu je održana i manifestacija Krigelfest, koja polako postaje prepoznatljivi kriški događaj. Ove godine na Krigelfestu predstavilo se 6 pivara, među kojima je bio i Miroslav Vuković. Manifestacija za ovakvu malu općinu pridonosi da iz cijelog krajeva Hrvatske skoro dolaze pivari i nadamo se da će to s godinama samo rasti. Križ je tako za vikend po prvi put uspješno odjednom odradio 2 vrhunska događaja, utrku Cross Hill Run te manifestaciju Krigelfest. Ni na jednom zabave nije nedostajalo, a i vrijeme nije bilo onakvo kakvim se najavljivalo, tako da se može reći da su oba događaja prošla i više nego zadovoljavajuće.